Pozdrav svima, dolazimo lagano pri kraju. Napravite novu skriptu spawn gdje ćemo sada napraviti sustav stvaranja naših čudovišta. Pa stvorite novi array gdje ćemo staviti enemies. Zašto? Zato što možete imati više vrsta zombija, čudovišta i tako dalje koji vas napadaju. Mi za sad radimo samo sa jednim, ali nema veze. Stavite public transform spawn points, to je slično kao sa bulletom što smo radili, ali će nam ih biti više, zato radimo ove arejeve. Stavimo spawn interval u floatu naravno, nakon svakih koliko će nam se stvarati, i reset, naravno uvijek nam je potreban taj reset da se resetira kad spawn interval time istekne. Using unityengine.ui ćemo koristiti u ovom slučaju. Zašto? Pa iz vrlo jednostavnog razloga, vidjet ćete ga, da se ne ponavljate odmah da kažem. Imat ćemo wave count koliko smo waveova prošli. Imat ćemo public text za wave announcer. Da nam iskoči obavijest počinje wave 1, 2, 3, 5, 10 itd. itd. U početku moramo ono klasiku u start metodi dodijeliti spawn intervalu vrijednosti od spawn intervala da može se resetirati koliko je moja prava vrijednost. I ovdje stavljamo void update gdje kažemo da kada je spawn interval pao na nulu, jer ga ovdje troši se, kada je pao na nulu ili je nula, ispod nule ili je nula, da se dešava random enemy, znači da se nađe koji će se random enemy stvoriti od 0 do koliko je velika lista, ako ima 5 zombija do 5. I random spawn pozicija od 0 do koliko stavimo pozicija. Znači da imamo ta dva sustava random koji će se stvoriti. Zatim idemo koristiti instantiate, njega smo već upoznali sa bulletima kad smo pucali. Stvori to čudovište koje je ispalo na poziciji random spawn pointu koje je ispao i sa njegovom random spawn rotacijom. Znači prvo ide position, ne smijemo to zaboraviti, evo vraćam, i na kraju rotation. Znači da nam se stvori čudovište gdje treba se stvoriti. Zatim spawn interval trebamo refreshati, vratiti ga na početak, tako da se nama ta čudovišta konstantno stvaraju. E sad, ovdje možemo imati i brojanje stvorenih čudovišta, ako želite, pa onda svaki put kad se desi ovaj if, da vi povećate za plus plus, to se povećava za 1, kada napišete plus plus povećava se za 1 samo, kada napišete minus minus se oduzima za 1, čisto da znate. I sad trebamo postaviti neke uvjete kako ćemo postaviti da nam kreće novi wave. Pa ovdje možete staviti ako je broj enemija prešao neku cifru i tako dalje. Možete na taj način napraviti ili možete napraviti da je uz pomoć vremena. Znači da imate timer koliko je prošlo od wave-a do wave-a. Pa mi ćemo staviti vremena je prošlo 0, vrijeme nam se povećava, znači da nam raste u sekundama. Evo ga, delta time. I sad ćemo reći koji su nam uvjeti. Ovdje ćemo morati staviti public text time, možemo, ne moramo, kako god želite. Koliko smo već u sekundama, znači to vrijeme će biti u sekundama. Znači time passed, time in game text, da se povećava. Moramo na int zaokružiti jer nećemo imati ove decimala, ono brdo decimala kao kak je bilo kad nam je health pao. Plus, i ovdje ću napisati seconds ili sekunde, kako želite, možete i na hrvatskom, nije bitno. Možete na engleskom, tako svejedno. E sad, kada na to napišete, ako je vrijeme, znači koje prolazi, veće od, pa recimo, 2 minute, znači 2 minute nam je 120 sekundi, znači zašto? Zato što kažem pišemo u sekundama. Ako je vrijeme prošlo 2 minute, onda reset spawn timer, znači da nam se brže počnu spavnati, znači za 10% smo ga ubrzali, odnosno smanjili, za 10% smo ga smanjili, koliko vremena treba biti. Vrijeme vraćamo na 0, time passed se vraća na 0, da se samo jednom, znači odvrti ova tu petlja, znači da se samo jednom desi if uvjet, dok opet ne dođe da je prošao wave. I sad on treba najaviti da je wave prošao, odnosno da se wave povećao, wave count plus plus, znači povećao nam se iz prvog u drugi i tako dalje. Iz prvog wave-a u drugi wave, iz drugog i treći itd. itd.
zato smo rekli da nam je wave count već 1, da imamo da je krenuo. Wave announcer, znači da nam ne stoji taj tekst cijelo vrijeme, stavit ćemo wave announcer koji će trajati 2 sekunde, u kojem će pisati beginning ili ne znam, wave, brojčano koji, prvi, drugi, treći, znači wave count, is starting, znači počinje, pripremi se, nije dobro. E sad, kako ćemo napraviti da je taj tekst nestane, ne smeta, ili kako god već hoćete reći, nije bitno. To ćemo odraditi na sljedeći način. Možete preko boola, znači možete ili preko boola staviti bool change wave, pa je false i ovdje kad dođe da on postane true, pa ovdje se pozvati change wave ako je true, da se desi ovaj tu uvjet, znači da se najavi i da se tu vrijeme oduzima i tako dalje, znači evo ga announcer time, da gubimo po sekundama time.delta time. I ovdje da je uvjet, znači da nam announcer time i još vrijednost, znači announcer time bude veće od 0, a ako padne više se ne prikazuje. I možete i bez toga, možete i na taj način da nemate bool, ovdje stavite vrijednost 0, ovdje stavite znači da wave announcer time postane 2, a ovdje sad dolje promijenite, evo ga, save, budemo promijenili čisto da vidimo, moramo dodati tekst, idemo dodati sad spawn pointove prvo. Empty game objekte stvorite i dodijelite ih po karti gdje želite da se sve stvaraju čudovišta. Evo jedna pozicija nek mi bude ovdje, druga pozicija tu, treća pozicija tu, znači CTRL-D da duplicirate i stvarate. Znači prilagodite ih gdje ih želite, ovo ću stvoriti još jednom, čisto da imam više pozicija gdje mi se, otkud mi dolaze zombi. Nazvu sam ih sve spawn points, stavljam jedan empty, spawn points čisto da mi bude posloženo. Dodajem unutra sve, lagano si potrošite vremena koliko treba, evo nek mi se svake sekunde stvara po jedan. Stavljam naslov teksta, nazvat ću ga wave announcer, dodjeljujem ga. Ovdje gore stavljam time in game, isto ga dodjeljujem u skriptu, znači da bude tu. Zombija dodjeljujem ovdje kao enemija. 1-2 sekunde, ovdje nam još piše i tako dalje, što ne bi trebalo biti. Vidite sad, dolaze nam zombiji sa svih strana. Evo ih, idu prema nama, nisu normalni. Otići ćemo sad ovdje provjeriti. Evo sad se svi penju gore, nije dobro. Srećom nas još ne mogu ubijati, tako da nije strašno. Evo ih već dolazi rulja.